Kada ste rodile, mnoge žene prođu takozvani baby blues, pad raspoloženja. On je vrlo objektivan. Najčešće je to jedno područje života kada imate pojačane i psihičke i fizičke napore. No, u nekih žena to zna biti vrlo intenzivno. Korištenje lijekova, primjerice u anksiozno-depresivnom poremećaju tijekom dojenja, je ozbiljno područje u medicini koje naravno psihijatri uvijek individualno procijene i za tako nešto naravno morate se uvijek konzultirati sa specijalistom u tom području. Možete li si pomoći na neke druge načine? Pogledajmo u blažim slučajevima što smijete koristiti. Smijete koristiti matičnjak, odnosno melisu. To je biljka za koje se pribjegava i tijekom trudnoće i tijekom dojenja bez ikakvog straha, znači može se koristiti bez ikakvog straha, premda smo svjesni kako magnituda djelovanja te biljke nije onoliko koliko su primjerice sintetski benzodiazepini. No, nekim ženama je dovoljan. Rasporediti doze tijekom dana i možda je mudrije koristiti standardizirane ekstrakte, a ne toliko čajeve, premda naravno apsolutno nije problem koristiti niti čaj, odnosno infuz. Znači, matičnjak je najsigurnija biljka. Od mikronutrijenata treba paziti na unos magnezija, što danas svi znaju. Generalno smijete uzimati između 300 i 400 mg magnezija dnevno i odaberite onaj oblik koji vama više odgovara. Primjerice, magnezij dijelimo u dvije klase. Jedan koji se malo bolje apsorbira, kao što je primjerice citrat, odnosno sol limonske kiseline, odnosno kelat limonske kiseline i magnezija, a nešto lošije se apsorbira, primjerice magnezij oksid. No, individualno to će ovisiti od osobe do osobe. Dostatne količine omega-3 kiselina tijekom trudnoće mogu malo pripomoći isto također živčanom sustavu. Omega-3 kiseline su uvjet naše biologije, morate ih unositi poput vitamina. Ukoliko ste dojilje, ste dodatno motivirane za uzimanjem omega-3 kiselina zbog toga što ih naravno izlučujete kroz svoje mlijeko i dajete na taj način djetetu. A može pripomoći i vašem živčanom sustavu. Naime, mozak je od svih organa najrazmaženiji što se tiče omega-3 kiselina. On u svojoj masi sadrži izrazito puno veliku količinu njih, poput dokozaheksaenske kiseline, DH, jedne od omega-3 kiselina i zbog toga dajte si dovoljno. Da li imate dostatne razine željeza, kakav vam je feritin u krvi, je isto područje razmišljanja kada osjećate umor i anksiozno-depresivni poremećaj, to treba apsolutno korigirati. Korištenje klasičnih antidepresivnih biljaka u trudnoći se izbjegava. Na primjer, rodiole, gospine trave, čak i šafrana djelomično, premda će budućnost pokazati koliko šafran smijemo koristiti. Znači, rađe ćemo ih izbjegavati i smiju se koristiti isključivo naravno po preporuci, odnosno procjeni od strane psihijatra. Dakle, nećete to birati sami. Možete li nešto još drugo osim mikronutricije i matičnjaka koristiti? U samoj mikronutriciji možete koristiti triptofan, aminokiselinu koju normalno inače unosimo hranom. Međutim, znamo je uzimati, kako mi to kažemo, kao dodatni boost, dodatni poticaj vlastitom serotoninskog, odnosno serotoninergičkom sustavu. Triptofan je naime ishodna tvar, sirovina od koje naše tijelo stvara serotonin i hormon spavanja melatonin. Prema tome, korištenje triptofana u trudnoći je apsolutno dozvoljeno i možete ga uzimati do nekakvih 0,5 čak do 1 gram dnevno bez straha da će se desiti neki problemi i može se normalno koristiti u dojenju.